Na ovom predavanju reći ćemo nešto više o književnim pravcima, školama i strujanjima koje se pojavljuju u okviru epohe moderna. Prvo smo istakli jedan pojam fin de siècle, što znači kraj veka. I to je period kada zbog krupnih društvenih promjena stvorile su dakle, te dru... krupne društvene promjene osjećaj kod pojedinaca o kraju sveta. I rezultat je pojava eskapizma ili bekstva, o kome smo nešto govorili na predavanju posvećeno moderni. A, također stvara se osjećaj gubitka nečega i čežnja za novim i drugačijim. Charles Baudelaire će reći do dna, do dna, do dna da nađemo novo. Dakle, traženje nečeg novog i drugačijeg zato što se izgubilo zbog tih krupnih promjena jeli u društvu što se izgubilo ono što je nekada bilo dominantno. Dakle ovaj period u knjiženosti je započeo pojavom dekadencije i upravo to što kaže Baudelaire do dna do dna. Dekadencija znači jedno opadanje i ona će usloviti ona će biti uslovljena pesimizmom koji će zavladati u ovoj epohi. U čestim literarnim polemikama težilo se prefinjenost i esteticizmu, nameću se određeni problemi novog vremena, kao što su degeneracija, metropolis ili grad, nova žena i njena uloga u društvu, novi imperializam, imperializam, socijalizam i antropologija. Dakle, vidjeli smo a, jednu odrednicu iz rečnika, šta to znači kraj veka i kakva je atmosfera bila. Dekadencija kao jedno opadanje, a ona će obeležiti sve ova, sva ova strujanja u moderni, je po sam početak, ne samo u pogledima na svet u tom periodu, nego i u književnosti. Prvo se izdvaja larpurlartizam. Larpurlartizam lar je jedan estetički pogled, da tako kažemo.